Hej ljudi, dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću vam pokazati kako pripremam kozice na buzaru. Jučer sam bila na otoku i vidjela sam ove krasne kozice kod lokalnog ribara. Odlučila sam ih kupiti i pokazati vam kako ih spremam. Točan popis sastojaka kao i uvijek ostavit ću vam u opisu ispod videa. Pa krenimo! U veći lonac staviti maslinovo ulje, moje je domaće. Pustiti da se malo zagrije. Na maslinovo ulje dodati kozice. Sad ćemo ih kratko popržiti. Jednu do dvije minute. Kada su se malo popržile, dodati sjeckani češnjak, sjeckanu rajčicu kojoj sam uklonila kožicu, pola sjeckanog peršuna, svježe mljeveni papar, krušne mrvice. Sad ćemo to sve promiješati i ostavit ćemo 2-3 minuta da se lijepo okusi prožnju. A onda ćemo zaliti sa bijelim vinom. Lagano ćemo poklopiti. Zaliti bijelim vinom. Ostaviti na laganoj vatri. Poklopiti i nećemo više miješati, nego ćemo lagano treskati. I naše kozice na buzaru su spremne. Kada ih poslužite, samo ih pospite sa ostatkom sjeckanog peršina. A sada, kao i uvijek, naš degustator će probati i reći kakve su. Naravno. Malo vruće. Baš kao da su upravo gotove, jel? Ajoj. Vruće, jel? Savršenstvo. Te sočne, ukusne. Vidi se šta maslinovo ulje radi. Fenomenalno. A cijela kuća miriše. A jo, divota. Stvarno su fenomenalne. Bez greške. Ukusne. Sad rep izvadimo. Ajoj. Petica. Ako vam se ovo jelo sviđa kao i mom degustatoru, napravite ga svojoj obitelji. Do idućeg video recepta. Pozdrav!